Planinari, evo nas opet. Danas ćemo posjetiti 30. vrh Japetić po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Nalazi se u regiji 5, Samoborsko gorje, u Zagrebačkoj županiji. Krećemo nešto malo dalje od mjesta Mali Lipovec. Vrh je visok 879 metara. Poznat je kao omiljeno mjesto i destinacija, izletište oko ljudima iz okolice, znači i planinarima i ljubiteljima prirode. Također nalazi se i u parku prirode, znači očuvana priroda, predivni pejzaži, bilje i tako. Park prirode Žumberak i Samoborsko gorje. Također registrirano je mjesto kao uzletište, registrirano je uzletište za paraglajdere, veoma popularna destinacija. I ne znam, gore na vrhu je piramida koja se prije nalazila na Sljemenu, sad je na Japetiću. I to je to, očekujemo predivan izlet i da vidimo, kao i uvijek, od kud do kud ćemo ići, što ćemo sve posjetiti i tako. Evo ga. Ruta. Znači, dolazimo ovdje iz smjera Samobora. Vidite, Samobor, idemo ovuda, tu. I kroz mjesto Mali Lipovec. Evo tu. Tu. I ovdje negdje ćemo se parkirati. Velika vrata, vidite. Tu negdje, od tu do tu, na tom potezu ćemo se parkirati, tako da možemo po ovoj isprekidanoj stazi tu gore. Evo, vidite. I onda idemo do planinarskog doma Žitnica i nakon toga do vrha Japetić, 879 metara. Evo, očekivano vrijeme hoda 2 sata i 4 minute. Udaljenost 4,79 km, uspon 270 metara. Umjerena težina, srednje teško. Evo vidite slike, Japetić piramida. Velika vrata. A velika vrata su ovaj tu prijevoj, vjerojatno. Vidite, idemo tu i onda na vrh. Kud se ide automobilom i onda se spušta, znači to je valjda ovaj prijevoj. Evo, planinarski put 3,45 km, planinarski put 222 metra, ulica manje od 100 metara i cesta 1,11 km. Evo, profil uspona, znači, evo, kod na početku 25, 26, 27. Znači, u početku ide do 27%. I onda kad tu dođemo do vrha, dalje je gotovo pa ravno. Evo, planinarski dom i vrh. I povratak. Evo ga. Znači, to je ruta. Evo, tu negdje se parkiramo. Idemo planinarski dom i Japetić. I to je to. Vrijeme je toplo. Očekujemo vruće bez oblaka. Nadamo se da će pogled biti dobar. Od opreme naša standardna planinarska oprema, majica, hlače, torba, planinarske tenisice, patike. I to je to. Evo pa da vidimo gdje smo to stigli. Tu smo, parkirali smo se. Evo ga, stigli smo na mjesto s kojeg krećemo na Japetić. Sad ćemo pokrenuti kao i uvijek navigaciju. Parkirali smo se ovdje u blizini. Evo ga, da vidite, Japetić 879 metara. Evo, navigation. Vidite gdje smo se parkirali. Malo više nego sam stavio ovu točku A, ali to je uglavnom to. I sad idemo
Mislim da ovud gore, vidite ovo na cesti je označeno i po ovoj gore planinarskoj stazi, na Japetić. Prvi cilj je, da li je, sad ćemo da provjerimo. Da, prvi cilj je planinarski dom Žitnica i onda Japetić. To je planirana ruta. To je to, vrijeme je sunčano, nije vruće i krećemo. Početni uspon je po ovakvoj stazi, evo dosta široko, vjerojatno puno ljudi prolazi. Japetić valjda popularno odredište. Pa evo vidite, po ovakvoj stazi se penjemo sad na početku. Evo ga, stigli smo preko velikih vratiju. Pa uspon je bio dosta velik, ali nije bilo tako naporno, ne znam. Vjerojatno nije vruće, jutro je i tako još smo odmorni. Evo ovdje idemo na Japetić ovim putem, izašli smo na ovo raskrižje. A ovdje dolje pa lijevo idemo do planinarskog doma. Evo vidite na drvu piše dom. Evo ovdje šiljac se već vidi. Da vidimo ovdje kazalo, znakove. Tu je veliko raskrižje. Evo. Vidite. Ovo sunce je dosta. Evo, sad će se lijepo vidjeti koga zanima. Evo vrh Japetić. U biti je ovdje, znači vjerojatno idemo do Japetića. Dragonoš gostinjac Sveta Bernarda. Planinarski dom Žitnica, 10 minuta. To je sljedeće odredište. Ovu dolje. I onda ćemo se opet vratiti ovdje natrag. Evo, pa idemo sad do planinarskog doma Žitnica. Odmah ovdje nakon skretanja nailazimo na raspelo. Na putu do doma, vidite. Evo ga, tu je raspelo. Vidite. Tu se možete pomoliti. I onda je kazalo. Park prirode Žumberak. Evo što je sve zabranjeno. Mnogo toga. I put piramide. Tabla. Pauzirajte pa pročitajte. Vidite, niti ja još nisam pročitao. Tu je bilo puno piramida izgleda. Evo, tu je još to jedno raskrižje. Poke je raspela. I sad dalje nastavljamo do doma Žitnica ovim putem. Malo prije doma, evo na putu, nalazi se i nekakvi odašiljač, ograđeno je. Ne znam čemu služi, više kao radijska postaja jer nije tako veliko. Evo vidite. A, ovdje je veliki odašiljač. Mobilne antene vjerojatno. Možda i TV antene. Vidite, još nekih antena. Ovdje je sve puno odašiljača. Da. Tu je neko parkiralište, ovdje dođete automobilom. I tu dolje bi trebao biti planinarski dom, sad ćemo pogledati. Di si Miš? To je neki domaći. I evo nas kod planinarskog doma, Žitnica. Evo. Čini se da ima i ljudi, nismo sami, iako je tjedan. Radni dan. Evo jedna tabla još. Opa.
Pa idemo sad dolje do ulaza da vidimo visinu, planinarsko društvo i tako dalje. Evo jedna ljuljačka zanimljiva. Vidite. HPD Jastrebarsko izgleda da je tu. Evo ga. Idemo prvo vuda, pa ćemo onda dolje ispred doći. Kazalo, koliko imamo do Japetića? 20 minuta. Još jedna ljuljačka, još jedna. Tu ih ima puno. Evo livade, vidikovac. Ovdje je već pogled veliki. Veliki i dalek. To je servis za bicikle izgleda. Evo pumpa, odvijači. Sam mislio da je za gledanje. Evo da vidimo pogled i panoramu. Odavde. Ovdje se mnogo toga vidi. Još jedno kazalo. Zečak, Viševica, Grabarak, Ivančić i Okretaljka. I sad najbolji dio panorama. Evo ga. Za razliku od Pleševice, ovdje ćemo izgleda imati jako dobru vidljivost. Evo ga. I sad idemo ovdje ispred doma vidjeti. Evo ovdje je ulaz u planinarski dom. Žitnica. Vidite. Ugostiteljski objekat. Cjenik. Za vas koji ćete možda uživati. Evo polasci. Planinarska literatura koju možete kupiti su naljepnice, terasa, vidite, i sada vidimo pogled s planinarskog doma. Poletište vjerojatno za paraglajdere ili skijalište. Vidite kak je predivan pogled. Tamo su neka jezera. Wow, predivno. Evo i dom. I to je znači planinarski dom Žitnica na Samoborskom gorju. To je bio planinarski dom Žitnica. Evo, predivno vam je, pogodi su nevjerojatni na sve strane. Posjetite definitivno. Vidite to. Predivno, sve uređeno, sve super. I mi se sad vraćamo do raskrižja i nakon toga do planinarskog doma. Nakon toga do vrha. Ne planinarskog doma, do vrha Japetić. Evo, istim putem kojim smo i stigli. I u povratku prolazimo pokraj raspela i ovog raskrižja. I idemo prema vrhu.
Evo vidite i oznaku vrh. A ovdje je središte. Evo, kontrolna točka. Vrh. Ovim putem. Idemo dalje. Ovdje je ulaz u šumu prema Japetiću. Vidite, natpis veliki Japetić. Sve je lijepo uređeno. Oznake su super. Pogled prekrasan. Tamo kod planinarskog doma vidjeli ste. Na vrhu ćemo uskoro vidjeti. Evo. Put piramide 3, tabla 3. Dobro. Pa ako vas zanima pročitate, pauzirate i pročitate. Posebni rezervat šumske vegetacije. Žumberak Samoborsko gorje. Evo ga, prolazimo kroz vrata. Vup. Sad smo u posebnom rezervatu vegetacije. Evo ga. I idemo po ovoj lijepoj šumskoj stazi do vrha Japetić. Jedna livada na otvorenom. Evo, prolazimo kroz nju na putu do samog vrha. I sve smo bliže. Sve smo bliže vrhu Japetić. Ta-da-da-dam! I evo nas, još jedan vrh osvojen. Japetić. Piramida, vidite. Evo još jedne table. Evo ga. Da vidimo vrh. Piramidu i sve to. Evo, 879 metara. Jaskanski planinarski put. HPD Jastrebarsko. Evo. Kad se popnemo na piramidu, onda ćemo vidjeti panoramu. Danas bi trebala biti ok. Ovdje uzmemo žig. Vidite. Evo ga. Piramida obojena, zahvaljujući donaciji tvrtke Kromos. Evo. Kontrolna točka. 879 metara. Japetić. Evo vidite kolika je piramida. Tako. Evo. Da vidimo sad rutu kud smo hodali, gdje se trenutno nalazimo. Idemo ovdje u sjenu jer uvijek nam sunce reflektira od ekrana. Evo ga. Vidite Japetić, tu se nalazimo. Evo, sve smo obišli. A, 1, 2. Žitnica Japetić. Evo, podaci. Još imamo 2 km. 49 minuta hoda. 55 smo prohodali. Evo, profil uspona. Tako, to je znači ruta. I sad se idemo popeti na piramidu da vidimo panoramu. I ja uzmem žig i onda malo odmorimo na vrhu, razgledamo i vraćamo se. Evo ga. Piramida. Evo panorame, predivna, predivna panorama. Vidimo u svih 360 stupnjeva sve oko sebe. U svim smjerovima. Evo vidite. Japetić, predivno. Evo, tamo u daljini vidite Zagreb. Malo je još u magli, ali se vidi. Lijevo Sljeme. Također se malo vidi. Evo ovdje nam jedno malo šume. I onda pogled već prema Sloveniji. Preko šume također se vidi. Evo ga. Treba doći u zimi dok nema lišća, dok padne lišće s drveća. Onda se vjerojatno predivno, predivno vidi. Evo vidite. Još jedan pogled na sjeverozapad. Još malo šume. Evo ga.
I tu je planinarski dom Žitnica kod onih odašiljača, lijevo i desno. I vratili smo se na početak. Onda dolje negdje smo i parkirali, barem ja tako to mislim. U podnožju. Vidite, predivnom, predivnom pogled iz piramide. Piramida je super čvrsta, obojana, predivna isto. Baš je održavana, nije ko neke. Još malo uživajte u panorami. Prije povratka ja ću uživati malo dulje, jer baš sam iznenađen. Jako je lijepo. Ovo je pogled na neka jezera. Mislim da to je prema Karlovcu. Prema Karlovcu dolina, to je vjerojatno Sava poplavila. Evo, to je to, pa spustimo se s piramide i onda povratak. To je to, napuštamo i Apetić. Uzeli smo žig, vidjeli smo panoramu i evo ga, sad se vraćamo natrag do automobila. Istim putem kojim smo i stigli. Samo što više ne idemo do planinarskog doma. Ovud dolje. Napuštamo posebni rezervat šumske vegetacije Japetić. Evo, napuštamo i dalje se vraćamo. Sad do onog raskrižja i onda idemo lijevo do automobila. Spuštanje i to je to. Evo. I ovdje se vraćamo natrag do automobila. Znači, ne idemo desno do planinarskog doma. Idemo ovdje lijevo. I ovdje nutra u šumu. I po šumskoj stazi. Pješačkoj. Evo, velika vrata. Vraćamo se. Spuštamo se, evo ovdje na jednom dijelu dolazimo do onog kao V ili nešto tako. Mislim da bi ovo mogla biti velika vrata. Ako neko zna nešto više o tome, neka komentira dolje ispod. Evo ovdje, znači, negdje malo iznad pola puta, kod uspona se nalazi taj ravni plato. I ja pretpostavljam da bi to mogla biti ta velika vrata. Evo. I sad još malo ovdje dolje i stigli smo do automobila. I to je to, vrh obiđen. Japetić, vidjeli smo Japetić, stigli smo na početak. Evo, tu smo krenuli. Kod ovoga. Sad da vidimo rutu, što smo sve obišli. Evo, ovdje će se bolje vidjeti. Evo, tu smo negdje, kod 3. Od tu smo i krenuli. Evo. Ovo crveno je ruta koju smo obišli. Sad ćemo zaustaviti. Finish and save. Jesam, i sad. Sprema se. Planinarenje, da. Skip. Evo ga detalji rute. Japetić 879 metara. 1 sat 37 minuta, vrijeme hoda 5,19 km, 3,2 km na sat. Profil uspona 290 metara, vidite. Ovdje na početku je uspon, a dalje je ravno. Evo. Tu se uploada. Finish, to je to. To je to, obišli smo Japetić. 30. vrh. Samoborsko gorje, regija 5, Hrvatskog planinarskog saveza. Ako vam se svidjela panorama, predivna je, pogledajte.
ako ste preskočili Planinarski dom, okolica predivna, pogled također lijep. Ako vam se svidjelo, lajkajte, pretplatite se da vidite sve moje sve vrhove koje obilazim. Znači, u serijalu su i hrvatski vrhovi, imate playlistu dolje u opisu videa. Pratite, gledajte kud možete ići, možete i vi kud sam ja išao. Također, ako si možete priuštiti, ako vam je moji su videi su vam zanimljivi, korisni, volite gledati, uzmite u obzir možda da koju kunu donirate dolje, skupljam fond za Južnu Hrvatsku, znači za obilazak Južne Hrvatske i svih vrhova iz Hrvatske planinarske obilaznice u Južnoj Hrvatskoj. Znači, veliki su troškovi, automobil, smještaj, trajekti za otoke, na primjer, skupa regija, Splitsko-dalmatinska, Dubrovačko-neretvanska i tako. Tako da, ako si možete priuštiti, razmislite, možda donirate koji dolar. Evo, to je to za danas. Vidimo se na sljedećem vrhu. Ljubitelji prirode, uživajte i lijep pozdrav!